Privremena istražna komisija predstavničkog doma za utvrđivanje stanja u pravosuđu BiH do sada je saslušala brojne svjedoke iz ove oblasti. Ipak pred komisijom se nije pojavio ministar Grubeša, i to u dva navrata po pozivu, podsjetio je Damir Arnaut. Prvi čovjek pravde BiH ima obavezu da cjelokupnoj javnosti podnese informaciju o stanju u pravosuđu, rekli su podnosioci inicijative za smjenu ministra Josipa Grubeše. Ministar pravde se morao odazvati pozivu ove istražne komisije radi svjedočenja i prezentiranja dostignuća u dosadašnjoj reformi pravosudnog sektora. Ministar pravde Bosne i Hercegovine je morao naći vrijeme da istražnoj komisiji predoči sve razloge zastoja i prepreke kojima se usporava i relativizira reforma sektora pravde. Onoga momenta kada ministar iz Demokratske fronte se ne odazove pozivu bilo kojeg parlamentarnog tijela koje ga je izabralo ili komisije ovoga tijela, nećete morati da čekate da neko od drugih političkih subjekata pokrene postupak njegove smjene. To ću učiniti ja. To će uraditi Klub zastupnika Demokratske fronte. Zanima me kako će glasati zastupnik stranke Demokratske akcije. Želim da posjetim javnost da stranka Demokratske akcije stalno luta od zagrljaja sa HDZ-om i SNSD-om koji vrše opstrukcije u ovoj državi, pa se onda vrati građanskim strankama i kaže mi smo za građansku i multietničku Bosnu i Hercegovinu. Kad ste rekli da su oni u zagrljaju HDZ-a i SNSD-a, dakle ja bih rekao da oni nisu ni u čijem zagrljaju, nego su dio parlamentarne većine i kao i mi najodgovorniji za ono što se događa ovdje. I ja se nadam da će se tako i danas ponašati. Nije prvi put da se na ovakav način vrši pritisak na pravosuđe BiH, kaže Nikola Lovrinović. Ministar Grubeša, kao i drugi ministri, podnosi redovno izvještaj ovom domu, na osnovu kojih smo mogli raspravljati o svim pitanjima. On je branio nezavisnost pravosuđa zato što vam se nije odazvao, kaže Lovrinović. On je po meni upravo radio časnu stvar braneći neovisnost pravosuđa, što vam se nije odazvao, jer je ovo povjerenstvo protuzakonito formirano. Dakle, vi ste istražno povjerenstvo koje saslušava. Šteta je što su vam se odazvali i tužiteljica glavna, o tom ću kasnije, i predsjednik suda. Dakle, nemate pravo, sva ova tijela podnose izvješća ovome domu i drugom domu i tada možemo o svemu raspravljati i razgovarati. Uslijedile su i burne reakcije. Za vas je nelegalna američka ambasada. Za vas su nelegalne Sjedinjene Američke Države. Za vas je nelegalna njemački ambasador, njemačka država. Za vas je nelegalan ambasador Velike Britanije i Velika Britanija. Ja nisam rekao da je nelegalno američko veleposlanstvo ili bilo ko što ste vi, gospodine Helez, nazvali, nego je nelegalan pritisak, ako je takav kako ste vi prepričavali, da je to, imali ste potporu, imali ste ovu, dakle, to je onda pritisak na ovaj parlament. Tamo da je ne znam čije veleposlanstvo. Poslanici se nisu izjašnjavali o prijedlogu poslanika SDS-a Dragana Mektića da zasjedanje bude prekinuto, te nastavljeno kada na dnevnom redu budu reformski zakoni bitni za europske integracije, pa je opozicija primjedbovala i na zapisnik sa prethodne sjednice predstavničkog doma. Imam primjedbu na to što i ja nisam prisustvovao toj sjednici jer sam je napustio demonstrativno zbog toga što se ne slažem sa ovakvim načinom rada predstavničkog doma, kao što ću i danas uraditi, pošto ste odbili moj prijedlog. Usvojen je danas i zahtjev da se za 3 dana zakaže hitna sjednica predstavničkog doma, na kojoj bi se sa direktorima Agencije za javne nabavke i Agencije za lijekove i medicinska sredstva razmatrale informacije o preporukama za nabavku vakcina. Hitna sjednica bi trebalo da bude održana u subotu.